Šibenik zanima. I to je to. Pošto ti ovaj ključ? 100 kuna. 100 kuna, unka je 100 kuna. I da piše 65 ovdje. Pa da li može za 60? Eto, a viš kako se dogovorim mi za 60. Ja sam Samoborka, došla sam ovdje sa svojim cvjetićima i željela bi da vam ovaj sajam bude kao naš u Samoboru, pun cvijeća i svega.